dva su ključna problema s kojima se susreću danas uprave, odnosno menadžment u tvrtkama. Prvi je vrlo skraćeno vrijeme za donošenje poslovnih odluka u vrijeme kada postoji informacijsko obilje. I drugo je velik pritisak s kojim se suočava menadžment, a to je pritisak na rast zarade i na rast vrijednosti poduzeća, osobito u vrijeme kada su izuzetno velike tehnološke, demografske promjene i promjene u načinu života potrošača. Tri su stvari na koje controlling može utjecati i unaprijediti proces donošenja odluka. Prvo je fokus na važno ili na relevantne stvari. Drugo je osvijetliti svaki problem sa nekoliko stajališta, strateški, operativno, financijski, regulatorno i reputacijski. I na kraju osvijestiti sve rizike prilikom donošenja poslovnih odluka i u konačnici napraviti jedan plan upravljanja rizicima kada se poslovna odluka donese. Razina i vrsta upravljačkih problema je različita u svakom životnom ciklusu poduzeća. Na početku rasta i razvoja poduzeća, marketing i prodaja sigurno, u nekoj fazi zrelosti to je troškovna učinkovitost. Valja reći da controlling komunicira sa svim odjelima i sa svim razinama u poduzeću, ali uvijek je nekako prodaja na vrhu liste s kojima controlling surađuje.